Ja sam danas, kako je rekao kolega Purišić, imao zadovoljstvo da sa uvaženom ambasadorkom Sjedinjenih Američkih Država, gospođom Reinke, sa kolegom ministrom rada i socijalnog staranja Purišićem, posjetim sklonište za smještaj žrtava trgovine ljudima kojim rukovodi nevladina organizacija Institut za socijalnu i obrazovnu politiku. Danas smo zajedničkog i nedjeljivog mišljenja da odgovorno društvo mora pružiti adekvatnu zaštitu i pomoć žrtvama trgovine ljudima i ovo sklonište odgovara tim kriterijumima. Danas sam se uvjerio da je funkcionisanje ovog skloništa odličan primjer kako mogu kvalitetno da sarađuju državne institucije i civilni sektor. Želim da podsjetim na nedavnu aktivnost i akciju uprave policije i specijalnog tužilaštva kada je u Crnoj Gori presječen najveći lanac trgovine ljudima na Balkanu i našli smo se u jednom trenutku pred nemalim brojem žrtava trgovine ljudima, ali su državne institucije i civilni sektor sa sinergijom uspjele da adekvatno odgovorimo na ovaj izazov. Želim da ukažem i na značaj tima za formalnu identifikaciju žrtava trgovine ljudima koji je u razgovoru sa 40 lica za 32 lica opredijelio status žrtava trgovine ljudima. Ministarstvo unutrašnjih poslova će kao i do sada sa punom posvešćenošću, odlučnošću i efikasnošću nastaviti da pruža pomoć sistemu zaštite žrtava trgovine ljudima. To je obaveza sviju nas, državnih organa, civilnog sektora, medija i građana da bi adekvatno odgovorili na ovu pošast. Želim na kraju da poručim u ime države i državnih institucija da će još snažnije nastaviti da progone sve one koji se bave trgovinom ljudima, a da će žrtvama trgovine obezbijediti adekvatnu zaštitu i pomoć u odnosu na kada je u pitanju ovo krivično djelo. Želim i da se zahvalim ambasadorki Reinke i američkoj ambasadi koja pruža državnim institucijama i civilnom sektoru pomoć kada su u pitanju aktivnosti u borbi protiv žrtava trgovine ljudima.